Puževi spadaju u jedne od najvećih neprijatelja jesenjih kultura. Kao što u našem primjeru vidite, puževi najviše vole zelenu salatu, špinac, sve vrste kupusnjača i bujtvu. Tako da mi moramo našu baštu zaštititi od ovih napasnika na potpuno ekološki i prirodan način. Kroz ovaj video ću vam pokazati par načina i daću vam par savjeta kako da se vi zaštitite od puževa, pokazat ću vam kako da napravite lovne zamke za puževe, daću vam par savjeta šta trebate raditi da odbijete puževe od vaše bašte. Tako da ostanite s nama do kraja videa, naučite ove jako korisne stvari. Jedna od stvari koje mnogi ne znaju je to da puževi obožavaju pivo. Tako da tu ćemo stvari iskoristiti, tako da ćemo napraviti lovne zamke za puževe. Sve što je potrebno da uzmete par jogurta ili plastičnih, u našem slučaju plastičnih dijelova boca koje ćemo ukopati u zemlju tako da budu ravne s podlogom. To ćemo raditi na ovaj način kao što vidite. Ove ćemo dna boca ukopati u podlogu tako da budu ravne sa zemljom. Ove boce ćemo usuti pivo tako da puževi će preko noći kada su najaktivniji neće moći dobiti mirisu piva, doći će u ove zamke, upasti će u njih i tu će završiti svoju karijeru. Tako ovo spada u jednu od najkorisnijih i najlakših načina da se riješite puževa. Također, mnogi vrtvari preporučuju da se zalijevanje obavlja u jutarnjim satima, pošto su puževi najaktivniji u večernjim satima, tako da im velika vlaga odgovara, tako da ako zalijete vaše baštu u večernjim satima, puževi će doći u baštu jer će privući vlaga i napravit će veliku štetu. I još jedna stvar koju možemo koristiti da bi se riješili puževa je da sipamo sodu bikarbonu oko naših biljaka. Puževi jednostavno ne podnose sodu bikarbonu, tako da će vrlo rado i vrlo lako napustiti vašu baštu. Tako da ako je vaš vrt neki manjih gabarita, možete koristiti sodu bikarbonu, tako što ćete ovako oko vaših biljka samo malo prosuti, tako da ćete biti potpuno zaštićeni od puževa. Puževi su veliki neprijatelji naše bašte, već smo rekli da mogu doslovno slisti cijele grdice ovoga našeg jesenjeg povrća, također mogu pojesti do pola svoje težine, što dovoljno govori o razmjeru štete koje mogu raditi. Također još par savjeta ćemo vam dati, također napravit ćemo jedan prirodni repelent, odnosno preparat kojim ćemo se riješiti puževa. Ovaj prirodni preparat se sastoji od par sastojaka, sastoji se od 1 litra vode, također koristit ćemo 3 male kaščice mljevenog češnjaka, također vi možete iskoristiti prirodni češnjak, samo ga morate u blenderu samljeti i ubaciti u novu posudu. Da bi pojačali djelovanje ovoga preparata, koristit ćemo i par kaščica tečnog sapuna, sve ćemo zajedno pomiješati i ostaviti par sati da se fino utopi i s ovim rastvorom možemo zalijevati naše biljke i također oko biljaka. Također mnoga sredstva na prvi pogled se čine da su učinkovita, ali morate imati u obzir da imaju mnoge nuspojave. Također sol koji mnogi koriste može narušiti prirodnu ravnotežu i učiniti naše zemljište potpuno neplodnim. Drveni pepeo povećava užnost tla, također tavor od kafe zakiseljuje vodu. Tako da imajte na umu ove neke preparate koje možete koristiti, koje ne smijete koristiti, neke imaju negativna svojstva, tako da bi najbolje bilo ako možete da se puževa riješiti u zamki, mehaničkim rješavanjem i uzgojenjem puževa i ovim našim prirodnim rastom.